kao što smo rekli, uvijek zanimljive teme, zanimljivi gosti u mom dvorištu, pa će tako biti i danas. Naša gošća je Lucija Hrstić, kojoj želimo dobar dan i dobrodošla. Srdačan pozdrav vama i vašim slušateljima uz zahvalu na pozivu. Pa evo, za početak recite nešto o sebi, kako bi se vi predstavili našim slušateljima, čime se bavite. Ja ću samo reći da ste jedna od glazbenica koja se dosta poznata, možda ne u ovako, ajmo reći, široj javnosti, ali onoj užoj koja se bavi glazbom je jako poznato ime Lucija Hrstić. Pa evo, u kratkim crtama, ja sam Lucija Hrstić, djelujem kao profesorica glazbene umjetnosti u Općoj gimnaziji Stolac, te kao crkveni zborovođa zbora Svetog Ivana Krstitelja u Rodoču u Mostaru, te kao slobodna umjetnica i skladateljica. S obzirom da ste dosta mladi, evo, bavite se glazbom i profesorica ste, kako ste uopće donijeli odluku da ćete se baviti baš glazbom? Pa odluka o izboru glazbe kao životnog poziva nije bila baš tako sjajna i odmah definitivna, bila je spontana i nekako prirodna. Bilo je tu svega, i uspona i padova, nastupa na dječjim festivalima, kasnije i samostalnih izvedbi, no poziv kao odabir glazbe se iskristalizirao tek oko 4. razreda gimnazije, nakon razgovora s mojim prijateljima, profesorima, osobama koje me poznaju, i svi su mi od njih postavili samo jedno pitanje. Od svih područja koja te zanimaju, a to su bili psihologija, književnost, glazba, na kojem si od njih postigla najviše uspjeha, najviše radosti za sebe i okolinu? I odgovor je uvijek bio isti: glazba. I to je bilo jasan znak i za mene i Božji prst u mome životu da je glazba pravi odabir, a zatim je slijedio prijemni ispit za upis na studij glazbene umjetnosti u Mostaru, kojeg sam završila u srpnju 2018. Odlično, a ono je jedan od razloga najvećih zapravo što ste naša gošća je jedna web stranica, zapravo Facebook stranica Notni kutak. Otkud ideja i o čemu se radi, evo tu informaciju podijelite. Pa evo, zahvaljujem prije svega i na tom upitu i mogućnosti da Facebook stranicu Notni kutak po prvi puta javno promoviram putem neke radio postaje. Evo, nama je baš drago što smo mi prvi koji predstavljamo Notni kutak, za kojeg će se čuti u budućnosti sigurno. Pa evo, nadam se. Dakle, kratka informacija za slušatelje. Facebook stranica Notni kutak osnovana je 23. kolovoza 2018. godine na poticaj moje drage kolegice, inače zaslužne i za izradu promotivnog loga i strukture stranice, kao i lijepoga spota za moju skladbu Žrtva fratara, koja se objavila prošle godine. A sam cilj stranice Notni kutak jest promocija mladih umjetnika i njihovih glazbenih uradaka, promocija glazbenih aktivnosti kao što su glazbene pouke i pisanje i transkripcije aranžmana, kao i razmjena korisnih pedagoških i didaktičkih glazbenih informacija među kolegama glazbenicima, a naravno stranica jako dobro dođe za promociju mojih vlastitih aranžerskih uradaka. Od osnutka 23. kolovoza 2018. pa do danas 8. lipnja stranica je ostvarila 292 sviđanja, 307 pratitelja, 5 registriranih preporuka te 29 dijeljenja, a glavni promotivni oglas stranice do sada je vidjelo 2670 ljudi. Većinom su to glazbenici. Tako je. Što oni očekuju, je li bilo upita i kakvi su najčešći upiti, kako im možete pomoći?
Pa prije svega Facebook stranica Notni kutak lako se može pronaći tako što se u Google ili Facebook pretraživač jednostavno ukuca i sam naziv stranice Notni kutak i pokazat će se jedan zanimljiv logo u obliku suncokreta sa nazivom stranice. A što zainteresirani očekuju? Prije svega to je ponuda različitih glazbenih aranžmana prema želji i odabiru klijenta, te mogućnost različitih pouka iz glazbeno-teoretskih predmeta i individualnih satova, odnosno popularno nazvanih instrukcija. Ima li zainteresiranih za ove glazbene instrukcije, zapravo o glazbi, iz glazbe i općenito o tim glazbenim, ne možda nekim pravcima ili slično? Pa za sada mogu reći kako ima zainteresiranih, više za instrukcije nego li za glazbene aranžmane. Naravno, tu je među klijentima su najčešći studenti i srednjoškolci koji se spremaju za studij, a što se tiče aranžmana, dosad su mi najčešće ponude bile obrade domaćih skladatelja, nekih hitova kao što su recimo Ostala si uvijek ista Đorđa Novkovića, odnosno Mate Miše Kovača, pa je još jedna lijepa ponuda bila Željo moja Doris Dragović i tako dalje. Evo, koju upravo slušamo u podlozi. Popularnih hitova. Do sada registrirano 12 takvih sličnih aranžmana. Kako rekoh, češće su ponude za instrukcije i pripremu za ispite negoli za glazbene aranžmane, ali nadam se da će se u budućnosti i takva statistika popraviti. Kakve su bile reakcije na ovo postojeće i već urađene aranžmane? Pa za sada klijenti su zadovoljni, dakle moj običaj je obično zatražiti od klijenta zvučni zapis i mogući notni zapis od kojeg želi načiniti obradu kao prvi predložak i naravno kada se dobiju materijali, tada kreće postupak obrade i u dogovorenom vremenskom roku klijent dobije primjerak koji može poslušati, komentirati, a nakon toga slijedi preinaka i prepravka i nakon toga završna cijena. Cijena se formira po broju taktova, cijena je 2 konvertibilne marke po jednom izrađenom taktu. Odlično je, ovo su najsvježije, dakle najtočnije informacije s obzirom evo da idemo izravno u program. Također, dakle, i svi oni koji su možda mislili se o nekim aranžmanima, evo, obratite se Luci, ona će vam riješiti te probleme što se tiče aranžmana. U svakom slučaju imate prigodu kome se javiti. Vratit ćemo se malo na vaš rad u školi, rad s djecom. Kako je to rad s djecom? Pa jedan od najljepših poziva i s pravom ću reći iskreno kako su upravo profesori koji su sa mnom radili i koji su utjecali na moj odabir životnog poziva i glavni motivatori za nastavak ove plemenite misije. Neovisno od toga što će moji učenici odabrati, volim ih i želim im pokazati da i profesori glazbenici mogu dati jedan dobar temelj opće kulture, općeg znanja povijesti i općenito orijentacije u znanosti. I to je onaj primarni cilj uz redovito prenošenje nastavnog znanja. Naziru se tu možda neki budući aranžeri koji će pisati aranžmane? Pa evo, za sada s aranžerima nisam imala priliku komunicirati, odnosno sa učenicima glazbene teorije, ali rado ću istaknuti kako sam ove godine na studij ispratila kao mentorica 2 maturanta, brata blizanca, Tomislava i Danijela Perića, koji se spremaju za upis studija solo pjevanja u Zagrebu. Ovo je jedan lijep uspjeh za njih, a meni za karijeru i budući rad jedna jako lijepa uspomena. Svakako rad osobe evo s djecom i s mladima je ono nešto što je, vjerujem, pokretačka snaga, možda evo i vas i mnogih, s obzirom da pronalazite možda neke nove ideje tako u suradnji s njima. Pa svakako inspiracija mi je dovoljno velika samim time što su učenici osim mog nastavnog rada zainteresirani i za ostale oblike glazbene djelatnosti. Pa je bilo različitih upita o određenim glazbenim pojavama, životima skladatelja koje ne mogu naći u udžbeniku, koje mi im samo profesor može približiti. Zatim su se zanimali za različite filmove koji obrađuju živote skladatelja. Poznati film je Amadeus koji obrađuje život Mozarta.
Imali ste i suradnju s dosta glazbenika, evo, s obzirom da na sve te susrete, tko vas je najviše dojmio u tom nekom glazbenom svijetu ovdje na mikroplanu, dakle u Hercegovini, u Mostaru? Pa evo, u Hercegovini, u Mostaru posebnu zahvalnost izražavam kolegama Hrvoju Merđi, mladom baritonu, zatim Veselku Bobanu, inače našem predstavniku hercegovačkih autora, aranžeru Josipu Vukoji, Saši Miočiću i producentu Franji Kraljevići s kojima sam ostvarila jako lijepu suradnju. Odlično, evo, to su sve, dakle, naši momci iz Hercegovine koji su trenutno u glazbi broj 1, što bi se kazalo, evo, na raznim poljima. Kakvi su planovi u budućnosti, projekti neki? Ono što bih svakako željela istaknuti da nemam nekih izrazitih planova za budućnost, svakako bih željela nastaviti svoj aranžerski rad sa učenicima, djecom i rad sa stranicom Notni kutak i svakako poraditi i na nastavku svog glazbenog obrazovanja. S obzirom da u ovu emisiju dolaze mnogi folkloraši, jeste li imali neku suradnju možda sa folklornim skupinama kojima ste možda pomagali obraditi nešto? Za sada nije bilo slučajeva da folklorna skupina traži obradu, ali sam imala jako lijepu suradnju izvedbe crkvenog vjenčanja sa folklornom skupinom Kulturno-umjetničkog društva Goranci i ovim putem im zahvaljujem na ukazanom povjerenju. Za kraj, ja ne znam jesmo li nešto možda propustili spomenuti, da vas nešto nisam pitao na što bi vi željeli možda skrenuti pozornost na vas kao jednog mladog i autora i aranžera. Pa za sada mislim da je to dovoljno. Iskoristit ću samo priliku i uputiti sve zainteresirane kojeg zanimaju različiti događaji i poticaj iz svijeta glazbe, različitih profila, da svakako posjete Facebook stranicu Notni kutak gdje će naći potrebne informacije, pridružite se našoj obitelji glazbenih promotora, srdačno vas očekujem, a ako želite glazbom obogatiti neki svoj trenutak, posjetite stranicu Notni kutak. U svakom slučaju tamo ćete dobiti sve informacije, Lucija će vam u što skorijem roku javiti, dakle, na Facebook stranici Notni kutak. Mnogi znaju, ali evo za one koji nisu znali, namjerno sam spomenuo folklorne skupine, s obzirom da oni ponekad ne znaju kome bi se obratili za ovakve neke stvari, pa evo neka i oni znaju za Notni kutak, nek pronađu na Facebook stranici. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa, evo što ste našli vremena doći iz Mostara u Široki Brijeg, evo predstaviti i sebe i Notni kutak i sve ono čime se bavite. U svakom slučaju glazba je nešto najljepše s čim se čovjek može baviti, meni se bar to tako čini. Zahvaljujem od srca na pozivu, te želim svako dobro u daljem radu. Lijep pozdrav, do slušanja. Naša gošća je bila Lucija Hrstić, mlada glazbenica iz Mostara. U svakom slučaju njezin rad možete pratiti preko Facebook stranice Notni kutak i sve ostale upite, bilo što vezano uz glazbu, znači počev od aranžmana, od pjevanja i drugih stvari, dakle sve možete tamo pronaći sve informacije. Toliko u današnjoj emisiji U mom dvorištu, slušajte nas ponovno sljedećeg ponedjeljka kad će biti ponovno i zanimljivi gosti i aktualne teme.